Dobar vam dan u vijestima. Brodsko-posavska županija već 22 godine sufinancira sprječavanje širenja trihineloze i zbrinjavanje animalnog otpada. Tijekom tog razdoblja zbrinuto je oko 35.000 svinja. Jučer je potpisan novi sporazum o provedbi veterinarsko-zdravstvenog pregleda tovnih svinja s trima registriranim klaonicama. Iz županijskog proračuna izdvojeno je za to 13.000 eura. Mi evo na ovaj način se borimo protiv trihinele koja je opasna bolest. Borimo se isto i sa naravno svim onim bolestima koje se mogu dogoditi zbog nepravno zbrinutih klaoničkih ostataka, a u onom tehnološkom smislu oni ljudi koji se odluče na ovako uslužno klanje dobijaju dobro ohlađene polutke koje su u stvari dobre za daljnu tehnološku obradu. U prostorijama Gradskog društva Crvenog križa u Slavonskom Brodu organizirana je još jedna akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Plemenit je to čin koji ne iziskuje puno vremena, a može spasiti nečiji život. Krv nije moguće proizvesti, jedini njezin izvor je čovjek. Gradsko društvo Crvenog križa Slavonski Brod organizira godišnje 79 akcija dobrovoljnog darivanja krvi na području grada Slavonskog Broda i 16 pripadajućih općina. A evo danas je akcija jedna u nizu, 66. Za prvih 10 mjeseci, evo, provedene su 65 akcija. Prikupili smo za 10 mjeseci 3010 doza krvi, što je dio našeg plana za cijelu godinu od 3600 doza. Očekujemo da će ovim tempom biti prikupljena krv u 11. i 12. mjesecu i da ćemo evo premašiti i tu taj plan od 3600. Do kraja godine imamo još znači ukupno 14 akcija i evo sve one koji to do sad nisu bili dobrovoljni davatelji, pozivamo da to postanu. Bogati program i ovogodišnje manifestacije Tadijine jeseni nastavljen je u osnovne škole Antuna Mihanovića, gdje je za učenike 14 škola iz Brodsko-posavske županije održan književno-zabavni kviz o životu i dijelu Dragutina Tadijanovića. Tom prigodom učenice su mogli naučiti brojne zanimljivosti o velikom pjesniku. Naučio sam to da je zapravo Tadijanović pao jednu godinu u srednjoj školi, što me šokirao jer sam mislio da je on veliki intelektualac, zapravo da čak i on je uspio past razum, to jest da je pao matematiku. Da je sa djedom sagradio jednu kao štalu na koju je bio ponosan cijeli život, a malo ljudi zna da je on to sagradio sa djedom. Ja bih rekla da je naš Tadija itekako nas prvo darivao, a evo i mi njega i djecu nekako da ovo doista bude rođendan, slavlje, svečanost. I zato nam je naglasak nekako bio da što bude spontanije, da bude vedrije, da to bude rođendanski. Tako da pitanja jesu malo bila teža, ona jutros, ali sad u kvizu nadam se da baš neće biti preteška i više će znači ići u tom smjeru da se zabavljamo i da između ostalog učenici zavole književnost i našeg Tadi. Od svih utakmica 11. kola u prvoj županijskoj nogometnoj ligi najviše je profitiralo Pocrkavlje, koje je pobjedom na domaćem terenu nad Mladosti iz Sernika s trećeg skočilo na drugo mjesto. Pogotovo što je vodeći Slavonac iz Gunjavaca i Drežnika poražen u Vrbovi, pa je sada za prvoplasiranim razlika samo 2 boda. Za nogometaše Pocrkavlja domaća utakmica protiv Mladosti iz Sernika, koja se igrala u sklopu 11. kola prve županijske lige, bila je 6. u ovoj sezoni, te je na kraju zabilježena 5. pobjeda na domaćem terenu s 2:0. Golove za domaće postigli su Mario Stasiuk i Josip Orešković, dok je kod oba gola dodavač bio najbolji igrač Pocrkavlja Mate Plivalić. Znali smo da će biti teška utakmica, prije svega jer to je ekipa koja se iz kola u kolo diže. Mi smo imali, upali smo u neku malu sivu rupu, rekao bi 2 kola smo imali ono, nismo baš igrali kako mi znamo, ali evo i mi se vraćamo na te naše staze. Kažem, prije svega znali smo težak teren, kiša je, puno je nakislo, sve je bilo mokro, ali evo, uspjeli smo nekako doći do ta važna 3 boda. Ekipa je odradila, ušli smo u utakmicu pravo onako muški i to nas je nagradilo danas. U većini krajeva poslije podne pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab, lokalno umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na istoku zemlje sjeverozapadni, a najviša temperatura zraka uglavnom od 14 do 19 Celzijevih stupnjeva.
I bilo to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hvala što ste gledali. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep vam pozdrav.